ovdje večeras predstaviti je Željko Erceg. E sad ja moram prepričati nekoliko dojmova mojih prvih u susretu sa poezijom Željka Ercega. Znate, na početku prošlog stoljeća u Parizu su se okupili pjesnici raznih pravaca pjesničkih. Tamo su bili Parnasovci, nadrealisti, simbolisti, ovi oni. To je možda bilo najuzbudljivije razdoblje u poeziji. A ono što je karakteristično bilo za sve te pjesnike je to da su se voljeli okupljati u kavanama. Voljeli su pit, imali su svoj omiljeni napitak, absint, koji je sadržavao više od 70% alkohola. Znači, mogli se skoro pa oslijepiti kad popijete određenu količinu toga. E zašto ja sad to spominjem kao uvod Željku Ercegu? Zato kad sam čitala njegove pjesme koje je on poslao na ove poetske večeri, onda je ispod mnogih pjesama pisalo pjesma napisana u Montrealu, u kavani to i to, u Torontu, u kavani to i to, u Njorku, u kavani to i to, pa onda jednostavno asocirao na te bohemske pjesnike, prave boheme. A sada da ga predstavimo official, propisom. Željko Erceg rođen je 1953. godine u Zadru. Od svoje rane mladosti zanimaju ga sve vrste umjetničkog izražavanja, pa se bavi crtanjem, glazbom i pisanjem. Posebno ga zanima glazba, pa tada još kao mladić sudjeluje na raznim festivalima i pjeva u raznim glazbenim sastavima. Do 1986. član je glazbenog sastava Disco Sound Selection, a zatim nastupa i s brojnim drugim, da bi došavši u Kanadu, nastavio svoj glazbeni rad u grupi Gusta Magla, a kasnije Zvuci domovine. Željko Erceg u svom životopisu ističe i svoje sudjelovanje u Domovinskom ratu, a poseban naglasak stavlja na svoju pjesmu svoju ljubav prema domovini, obitelji, zadarskim Kalama i Kaletama i dalmatinskoj pjesmi. Danas živi u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje i dalje rijedno pjeva, crta i piše. Njegovo bavljenje glazbom ne iznenađuje, jer njegove pjesme ćemo najbolje opisati ako kažemo da su to tekstovi napisani u duhu dalmatinske glazbene naive. Spremni za uglazbljivanje i izvođenje na festivalima dalmatinskih pjesama i šansona. A Željka lako možemo zamisliti kao tipičnog dalmatinskog trubadura koji sve pjesme izvodi na terasama, u džardinima, konobama ili nekom drugom kultnom mjestu tog podneblja. Njegov pjesnički izričaj je jednostavan, prozračan, dijalektalan, radi se tu o poetizaciji općih mjesta, tipičnih motiva i simbola Dalmacije, koji svatko tko je rođen na jugu Hrvatske nosi ugrađeno u svom identitetu i koji su inače neizbježni u pjesmama tog kraja. Već u prvoj pjesmi Erceg piše o jeziku pradjedova koji treba čuvati, ma gdje čovjek pošao. Pišući svoje pjesme u dalmatinskom dijalektu na ikavici, on zbilja ostaje dosljedan sebi i svojim ishodištima. Njegova topografija i diskurs u kojem se kreće tipičan je dakle za dalmatinsku pjesmu, pjesme su to čovjeka koji u tuđini sanja zavičaj, more, kalete rodnog grada, mladenačke ljubavi, a poneki njegov tekst asocira i na tekstove ojkalica koje se pjevaju u dalmatinskoj Zagori. Kao i većina drugih pjesnika, da tako kažemo, iseljeničke provenijencije, Erceg je u suštini zagledan u retrovizor u kojem to prekrasno, ni sa čim usporedivo mitsko mjesto koje predstavlja domovina, nikad ne blijedi. A njegove pjesme su još jedan dokaz univerzalnosti i neizbježnosti takvog spoznajno-emocionalnog okvira i sasvim specifičnog pogleda na svijet čovjeka i iseljenika. Ja bih pozvala Željka Ercega da dođe i da nam pročita dvije svoje pjesme. Moram reći još jedno dobro večer, a njoj hvala
jer nisam čuo nikoga da govori o meni ovako lijepo i ovako puno, da ja ne znam je li bolje da mučim i samo dalje. Maknem se odavde, ali isto ću pročitati. Ona rekla dvije pjesme, a moje pjesme su toliko kratke i toliko jasne da ja mogu tri pročitati. Jel se slažeš sa mnom? Naravno. Tri kratke. Nadam se samo da žena bolje govori ovako. Evo ovako, na brzinu ću reći, zahvaljujući gospođi Nadi Pupačić, 2010. godine izabran sam iz, ja kažem svima, iz cijeloga svijeta, iz Hrvatske, sa mojom pjesmom Očeva poruka, pjesmi o očuvanju hrvatskog jezika, znači iz cijeloga svijeta, iz Hrvatske mene izabrali. To ću spomenik digni Nadi prije nego ikome. I ovaj, pjesma se zvala Očeva poruka, koja je bila pjesma o očuvanju hrvatskog jezika. Očeva poruka. Dok sam bio dite malo, učili me dido, baba, otac i mati da se jezik pradidova svojih cijeli život moraju čuvati. Zato sve dok me bude, dok u meni zadnja kap života tinja, kultura i jezik pradjedova mojih za mene će biti svetinja. A tebi, sine, ovo ću reći. Di god pošao u svijet bili, dragi sine moj, čuvaj jezik pradjedova svojih, čuvaj hrvatski jezik svoj. I to je pjesma i to je to. I kad sam to pročitao, ona je rekla, ti otvaraš olimpijske igre mladih cijeloga svijeta u Zadru. I to je to, to je pjesmica broj 1. Broj 2 će biti pjesma ok, hoću. Što sam koranio? Ok, nema veze. Tamo bi ti ja na brzinu. Ili ne, ovu ću. E da mi je doma biti u jesen, kada padaju kiše, kad sve zažuti kada padaju kiše, e da mi je doma biti zimi, kad snijeg sve zavije i buraka zapuše. E da mi je doma biti u proljeće, kada sve zazeleni i kada sve procvjeta, e da mi je doma biti kad maestral zapuše i galeb kad zapiva usred ljeta. Ili u jesen, ili zimi, u proliče ili liti, e samo da mi je doma biti. To je želja svih nas. Ja sam uvijek mislio kad sam pisao pjesme da su to želje drugih ljuda, nije Boga, nego prvo ja, pa onda svi ostali. I sada idemo, ja sam porijeklom po ocu iz Vrgorca, po materi iz Poljane na otoku Ugljanu kod Zadra, Fjerovanti, a vamo sam Erceg i Vrgorac, volim onaj kamen Biokovo, odrastao sam u Pločama, sam živio od 56. 3 godine do 70. Tako da sam čovjek sa kamena i pjesme sam slušao i Gange i šta ja znam, one pjesme pa ove i tako dalje. I tako da sam rekao, vratit ću se tamo jedan dan, odakle ti Nujević i moj čača. Pjesma se zove Vrgoračka svadba. Ko sretniji od tebe majko, ko sretniji od tebe tata, kuća puna susjeda i roda, za sve ljude širom otvorena vrata. U kužini jesti na velikom stolu i kao uvijek iz bukare vina, dimi peka u staroj konobi, da na svoga vi ženite sina. Nek zapjeva misto cilo, nek se čuje z Biokova sve do mora, vi ženite svog jedinca sina, nek zapjeva i cila Zagora. Nek zapjeva misto cilo, nek se čuje preko Vrgorskog polja, Hercegovci zapjevajte i vi s nama, Gange piva na vjekove iz Zagora. Eto, to je to, Željko Erceg, pozdrav svima i vidimo se uvijek i čujemo se i čitat ćemo jedan drugoga, znaćemo ko smo. Ajde, bolje. Morate priznat da je Željka lako zamisliti uglazbljenog, ove njegove stihove. I samo nešto, 80-100 pjesama imam bar 300, imam muziku sam, kako to i zašto ne znam. Pa to je karijera veća nego ona u Miše Kovača. A ovo ću pokloniti Torontu, može staviti ovdje kod Zadra, ovo sam ja nacrtao galiju koja se zove Zadra. Da, tako je, vi crtate. Zadra Kovacija. Da, ovo je Zadar Kroacija, a
slika podsjeća na lađu, na brod koji sam ja imala na torbi u prvom razredu osnovne škole. I na lađu na kojoj sam ja bio u prvom životu. Tako sam mislio kad sam dijete bio, zato sam ja za to. Željko, hvala vam puno.